Ne nazire se kraj agoni teško oboljelih pacijenata u Federaciji Bosne i Hercegovine koji mjesecima čekaju terapiju koja bi im spasila ili produžila život. Na listama čekanja za terapiju i zdravstvene usluge Fonda solidarnosti pri Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine do kraja septembra bilo je 1771 pacijent. O ovoj, ali i ostalim temama razgovaram u nastavku emisije. S nama u studiju su Nerma Mrđanović, dopredsjednica udruženja Mijelom u Bosni i Hercegovini, i Nermina Planinčić, oboljela od multipli melanoma. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepo na poziv. Evo, Nerma, voljela bih ispravku multipli mijelom. Aha, dobro. To je upravo moje bilo prvo pitanje. Evo, ni ja, a ni naši gledaoci, sigurno sam, nisu toliko upoznati s ovim oboljenjem. Voljela bih zaista čuti više detalja o tome šta je zapravo ova dijagnoza. O čemu se radi? Evo, prije nešto krenemo, ja da vam se zahvalim što ste nas pozvali u ovu emisiju. Ja ću ukratko da kažem šta je to u stvari multipli mijelom. To je zloćudno oboljenje koje dovodi do nekontrolisanog stvaranja plazma ćelija u koštanoj srži. Bolest obično zahvata brojne dijelove tijela kao što su kosti, lubanje, kralježnice, područje rebara, zdjelice, područje kukova i ramena. Zato se i naziva multipli mijelom, ali ukoliko bolest zahvati samo jedan dio tijela, onda je u pitanju solitarni plazmocitom. Simptomi ove bolesti su jako nespecifični. To je ono što u stvari i je do sada stvaralo problem. To su simptomi kao što su umor, anemija, povišena sedimentacija, povišen kalcij, lomovi kostiju, prijelomi kostiju u kralježnice, česte infekcije. Dakle, to su simptomi koji prate i neka druga oboljenja koja nisu teška, koja nisu rijetka. Tako da su se vrlo rijetko pripisivala ovom oboljenju. Tako da sama ta priroda, nespecifičnost ovih simptoma, dovodi do te kasne dijagnoze i loše prognoze za pacijenta. A mi smo kao udruženje povodom ovog problema od mjeseca marta u saradnji sa jednom farmaceutskom kućom krenuli u realizaciju projekta baš pod nazivom Rana dijagnoza, bolja prognoza. Projekat se u stvari realizira na nivou porodične medicine. Organiziraju se sastanci, odnosno da, sastanci u kojima hematolozi, odnosno stručnjaci u ovom polju, daju smjernice, odnosno adekvatne upute doktorima porodične medicine kako bi što prije prepoznali simptome kod svojih pacijenata, kako bi što prije uputili na adekvatnu adresu, odnosno na hematologiju, kako ne bi lutali od jedne do druge. Da, i tako gubili dosta vremena. Da. Imamo li registar? Znamo li koliko je oboljelih u našem? Nažalost, nemamo tačan podatak o broju oboljelih, jer kao i uvijek mi u Bosni i Hercegovini smo za ostatku sa statistikom. Tako da nema tačnog registra, nemamo bazu podataka oboljeli, ali s obzirom na informaciju koju smo mi dobili od Zavoda zdravstvenog osiguranja, trenutno 508 pacijenata, ali hematološko-onkoloških pacijenata ima pravo, odnosno koristi pravo na liječenje citostaticima, dok njih 17 se nalazi na listi liječenja, odnosno na listi čekanja za liječenje bortezomibom. Mi imamo podatak u udruženju da preko 200 pacijenata se kontinuirano javlja sa molbama za nabavku lijekova u Hrvatskoj. Tako da, s obzirom na tu brojku koju mi imamo od zavoda i brojku koju mi imamo iz udruženja, jasno je da je neophodno da se lijekovi koji se koriste za liječenje multiplog mijeloma stave na listu. Dakle, lijekovi koji se koriste u svim linijama, ne samo ovi u prvoj. Da, da budu na esencijalnoj listi. Nermina, vi ste pacijent. Kako se vi nosite sa ovom dijagnozom i evo, koliko zapravo imate pristupa doktorima, terapijama i svemu onome što na kraju svaka osoba koja se nađe u takvoj situaciji treba i mora da ima? Evo, ja da se zahvalim na prilici da govorimo o ovoj jednoj teškoj i prilično rijetkoj dijagnozi multiplog mijeloma. I kao pacijent bih htjela da kažem da tu imamo ovako možda 4 dobro loše vijesti i jednu dobru. Te loše vijesti su da svako od nas, mislim, ovdje može da oboli od neke bolesti, bilo koje tako, teške bolesti. Nestan, druga loša vijest je da život definitivno ima cijenu. Treća loša vijest bi bila da ste prepušteni prilično onako sami sebi kao pacijent. A dobra vijest bi bila da ima još uvijek ljudi. Znači, ovo je neki moj mali uvod onako kao pacijenta i gdje koristim priliku, ja sam se našla u jednoj vrlo teškoj situaciji.
Htjela bih da se zahvalim svim onima koji su učestvovali da ja dođem do lijeka. Znači, lijek se ne nalazi u Bosni i Hercegovini. Kada sam došla u situaciju da trebam ovu vrstu liječenja, rečeno mi je da je to ono što se nalazi na nekim evropskim listama. Znači, u svijetu postoji lijek, u Evropi, u okruženju našem postoji lijek, ali kod nas, nažalost, nema. Onda se nalazite u situaciji da u stvari saznate da u okruženju ima lijek, pa smo istraživali koja je cijena, kako doći do lijeka. Uspjela sam doći do Turske, nekako tamo je bila i najprihvatljivija cijena da se dođe do tih lijekova. I naravno da ne bih to uspjela, to su neke enormne cifre, da nije bilo ljudi. Znači, u ovoj priči dobro je da još uvijek ima ljudi koji žele pomoći i ja im se zaista zahvaljujem ovom prilikom. Pa što se tiče ljekara i naše klinike, zaista tu rade ljudi koji žele da pomognu. Znači, ali su im ruke svezane. Zbog čega su im ruke svezane? Iz prostog razloga što oni su dužni, znači, da vam preporuče najbolju terapiju. Ali nema lijeka. Do koga je, kada smo pokušali da saznamo na koji način da dođemo do adekvatnog liječenja, onda smo došli do toga da je u stvari skupo liječenje. Znači, zato sam i kazala da život ima svoju cijenu, nažalost, to je jedna istina i vrlo je teško živjeti s njom svaki dan. Znate, sretni su oni koji nisu u takvoj situaciji da razmišljaju na koji način da nabave toliki novac. Još bih rekla samo da možda kriva za sve ovo su definitivno donosioci odluka, nekako kako god. Odakle god da krenete, dođete do toga u stvari da je to Federalno ministarstvo zdravlja. Mi smo pokušali neke komisije, pa to je na nivou klinike, pa to su opet neki odbori na njihovim nivoima u ministarstvu, ali činjenica je da oni ne žele taj lijek da stave na listu. Pa smo došli do farmaceutskih kuća koje mogu da nabave te lijekove i imaju ih. Međutim, kada treba da ponude, niko neće da plati. Kaže, preskupo je. Mislim, evo, jedno vrlo onako životno pitanje, nažalost vrlo okrutno, ali definitivno jedna tema o kojoj treba da se razgovara i priča, upravo zbog one prve moje neke, što kažem, malo loša vijest, da niko ne zna što nosi u sebi i šta može da se desi već sutra. Da, vi ste, evo, imali prijatelje, tako ću negdje definisati to kad kažete da još uvijek ima ljudi. Ovi koji donose odluke imaju novac, imaju kontakte i nerijetko, i javna je tajna, da se vrlo često u situacijama u kojima se nađu sa tim nekim teškim oboljenjima i dijagnozama nalaze na liječenjima van države. Nemaju svi taj luksuz i građani u Bosni i Hercegovini, nažalost, su spriječeni i njima su ruke vezane na isti način kao i doktorima koji bi rado pomogli. Mislite li da će im doći do mozga, direktno ću se tako izraziti, da naprosto vaši apeli, dakle, ovo nije prvi ovakav razgovor i to je poražavajuće da sve češće u našem programu, u medijima, širom Bosne i Hercegovine govorimo o ljudima koji su na listama čekanja i čiji životi ovise o tim donosiocima odluka. Dakle, malo se tu neko kocka. Mislite li da će doći do rješenja ovog problema u neko skorije vrijeme s obzirom na količinu i brojnost pacijenata i količinu lijekova koji nedostaju? Ja definitivno mislim da se ove stvari moraju mijenjati. Mislim, nema druge. Ali dosta zavisi od nas i od medija koliko potenciraju ove priče i koliko se to stavlja u fokus. Mislim da zajedno možemo da promijenimo naš zdravstveni sistem. Mislim, ima volje, ima ljudi, ja zaista ne znam kako doći da ljudi rade svoj posao. U zakonu je to posloženo. Vi imate pravo, vi kad čitate zakon o zdravstvenoj zaštiti, kako kao pacijent od rijetkog oboljenja dođete do tog lijeka, tamo je sve piše. Međutim, niko ne poštuje to, razumijete? I to je najveći problem. To je ključni problem, da. Znači, kako natjerati ljude koji uredno primaju platu da urade svoj dio posla? Kako bi se osiguralo liječenje onih pacijenata koji su na listi čekanja, Fondu solidarnosti potrebno je 70 miliona konvertibilnih maraka. To se može riješiti rebalansom budžeta, međutim on nije na sjednici federalnog parlamenta, iako se radi o hitnoj situaciji. Koliko udruženje može odigrati ovdje, možemo reći, ključnu ulogu kada je riječ o pritisku koji se eventualno može izvršiti da se ta tačka stavi na dnevni red sjednice i uopšte da dođete do sjednice i do dnevnog reda? Mi u cijelom svom funkcionisanju i narednim nekim koracima koje planiramo, imamo dosta tih nekih ideja koje mi kao udruženje možemo da uradimo. Ali prije svega ono što vlada treba da uradi jeste da ispoštuje
zakon. Jer utvrđeno je da Ured za reviziju je utvrdio da je u 2022. godini Vlada Federacije za finansiranje fonda izdvojila samo 16% od ukupne zakonske obaveze koje su imali. Samim tim, Vlada je onemogućila Zavod za zdravstveno osiguranje i reosiguranje da kroz fond solidarnosti omogući pacijentima adekvatnu zdravstvenu skrb na koju oni svi imaju pravo. Samim tim je Vlada direktno utjecala na to da se udvostručuju, da se uspostavljaju nove liste čekanja za teško oboljele pacijente. Tako da je prvo rješenje to da se na rebalansu budžeta, odnosno da Vlada ispoštuje zakon i da Fond solidarnosti omogući sredstva za normalno funkcionisanje. Nermina je imala svoje kontakte i evo ima još uvijek. Kako se druge porodice snalaze kada je riječ o lijekovima? Pa dosta je pacijenata koji se javljaju u udruženju i nabavljaju lijek preko Hrvatske. Jer, na primjer, na osnovu zakona koji jasno kaže da pacijent ima pravo na liječenje u inostranstvu, ukoliko su istrošene sve terapijske mogućnosti, prema našim saznanjima nijedan pacijent nije iskoristio to pravo. Zašto? Zato što nema dovoljno sredstava. Da li to onda znači da su onemogućeni da idu van granica Beča? Da, ali postoji mogućnost koju smo mi u saradnji sa udruženjem Mjelom Krom napravili, iako to ne podrazumijeva liječenje u inostranstvu, ali podrazumijeva nabavku lijekova u susjednoj nam zemlji. Jer dnevno nam je dnevno 5 pacijenata se javlja sa zahtjevom da naruči lijekove tamo. Jer, na primjer, pacijenti koji ako dobiju od zavoda lijekove koji se koriste za liječenje multiplog mijeloma u prvoj liniji, kao što su bortezomib i lenalidomid, koji su trenutno na listi, ali opet je ograničena količina lijekova, odnosno ograničenje broj pacijenata koji dobije te lijekove. Ali čak i oni koji dobiju, kojima komisija odobri, dođu u situaciju da tog lijeka opet nema u Bosni i Hercegovini, moraju opet da ga nabave preko udruženja. Ali tim pacijentima kojima je fond odobrio, zavod kojima je odobrio liječenje, njima se ti troškovi refundiraju ukoliko oni sami nabave taj lijek, ali pacijentima kojima ne odobri, njima se ti troškovi ne refundiraju. I problem je što, na primjer, komisija, ona se nalazi se u jako nezahvalnoj situaciji. Naprimjer, imaju 15 pacijenata za koje oni znaju da su im ti lijekovi potrebni. A dobiju, znaju da mogu da odobre samo za 5 pacijenata. To je jako nezahvalna i teška situacija. Na osnovu kojih kriterija će onda odlučiti kojim pacijenta daju lijeka, koji pacijenta to ne dobije. A svaki pacijent ima jednako pravo na taj lijek. Ko može dobaviti više lijeka? Na kome je ta odgovornost? Kako ni ta komisija ne bi bila u toj situaciji, ani sami pacijenti? To ovisi samo od sredstava koji se dodijele Fondu solidarnosti. Fond solidarnosti dodjeljuje sredstva, odnosno količinu, odnosno broj osoba kojima odobri lijek na osnovu sredstava koje imaju na svom budžetu. Evo kratko za kraj, imate li podatke o osobama, pacijentima, možda vašim kontaktima, prijateljima koji su otišli iz Bosne i Hercegovine u inostranstvo kako bi se liječili i spasili sebe život na posljedku? Tako je. Pa ja poznajem dosta osoba koje sam upoznala već kroz liječenje, s obzirom da zemlje u okruženju imaju čak za drugu liniju, evo Nerma je sad govorila o prvoj liniji liječenja, kod mene se radi o drugoj liniji liječenja koja se čak ne nalazi ni na čekanju jer ne postoji lijek uopšte na listi. I ti ljudi, znači, ukoliko imaju mogućnosti, i to je jedna ovako, da kažem, u ovoj nevolji dobra stvar, oni prelaze u susjednu Crnu Goru jer tamo imaju oba ova lijeka. I znači sa prebivalištem prelaze tamo da bi ostvarili pravo na liječenje. Nažalost, oni koji nemaju te mogućnosti, oni su osuđeni da umru. Mislim, poznajem i takve ljude koji su, nažalost, izgubili život upravo zbog nedostatka adekvatnog liječenja. To je poražavajuće i zaista mi je, evo, kao čovjeku i kao osobi koja je građanin Bosne i Hercegovine, žao zbog toga. I tužno je što, evo, vlast nema više sluha za građane i one za koje na kraju krajeva treba da radi. Hvala vam lijepo na vremenu. Hvala vam. I na snazi da govorite o ovome važno i pričat ćemo ponovo. Hvala lijepo. Hvala vam puno. Hvala lijepo još jednom. Poštovani gledalci, ostanite dalje uz BHT1 uživo.